Druga izborna skupština Kuglačkog kluba Graditelj Zaprešić protekla je u svečanom tonu. Igračicama su uručeni pehari i medalje kao priznanje za osvojeno prvo mjesto u drugoj te ulazak u prvu ligu. Koliko su naše djevojke ove sezone dominirale, govori podatak da su od 40 mogućih osvojile čak 39 bodova. Grad Zaprešić tako će u sezoni 2010-2011 imati prvoligaškog predstavnika u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Od ostalih točaka dnevnog reda spomenimo da je predsjedništvo kluba na čelu sa Ivom Lukićem reizabrano, a jedina novost je oformljavanje disciplinske komisije. Naše igračice drugoligaša su osvojile, naša mala Ivana Kapitan je viceprvakinja države pojedinačno. Druga je u regiji, Miljana je bila treća u regiji, dalje nije prošla. To su ti uspjesi tih djevojaka koje ja ne sumnjam da ne da ćemo opstati, nego da ćemo se boriti za Europu. Osnovano radi podizanja ekološke svijesti i očuvanja narodne baštine i tradicijskih običaja, Zavičajno ekološko društvo Zaprešić već dugi niz godina sudjeluje u organizaciji mnogih događanja u našem gradu i okolici. Zasigurno najvažnija manifestacija u organizaciji ZEDA su žetvene svečanosti koje za cilj imaju očuvanje i promicanje žetve kao glavnog izvora života na selu. Ove našu tradiciju koje čuva Zavičajno ekološko društvo, dakle 14. žetvene svečanosti i ova lijepa izložba 13 prošlih godina da se vidi kako je to druženje teklo, je velika stvar za grad Zaprešić. Mi smo jedni od rijetkih koji su započeli sa čuvanjem tradicije, žetve kao prve i velike svečanosti u našem društvu, u našem selu. Ova manifestacija je posebna po tome što čuvamo kulturnu baštinu, još jedan put to napominjem, jer imamo što pokazati, a ujedno i pokažemo vama mladima kako je teško bilo nekad doći do kruha. Djelovanje Zavičajno ekološkog društva uključuje okupljanje i edukaciju mladih o vrijednostima tradicije. Tako je društvo organizator Kajkavsko-Valentinovskih večeri na kojima se svake godine predstavljaju mladi zaprešićki pjesnici sa stihovima na kajkavskom narječju. Uz to članice društva organiziraju radionice malih vezilja za djecu u sklopu projekata Centra za mladež Ljeto i zima u Zaprešiću. Tradicionalno u predbožićno vrijeme društvo organizira i paljenje prve adventske svijeće u vršilnici uz bogati kulturni program. Najprije moramo čuvati svoju kršćansku vjeru i sve običaje i tradiciju što ide uz to. Prvo paljenje adventskog svjetla, Zavičajno ekološko društvo, tradicionalno već obilježava punih 12 godina. Svaku godinu sve više i više se ljudi okuplja. Znači da smo pogodili i pravu našu, ne temu, nek pravi običaj, i da ljudi su se sve više, više i više počeli okupljati oko toga i zbližavati jedan prema drugome. Pozivaju se svi zainteresirani koji se žele upoznati sa radom Zavičajno ekološkog društva i njegovim programima vezanim uz očuvanje i promicanje tradicije te podizanje ekološke svijesti na infopunkt u nedjelju 6. lipnja. U razdoblju od 11 do 14 sati moći ćete saznati kako su naše bake vezle stolnjak i posteljinu, što društvo priprema za skorašnje Ivanje i žetvene svečanosti, te kako i vi možete sudjelovati u tome. Podsjetimo da je infopunkt i prilika svim građanima da postave pitanja gradskim institucijama i ustanovama o svemu što ih zanima. Od 2. do 6. lipnja na jezeru Zajarki održavat će se drugi šaranski megakup športsko-rekreacijskog društva Šaran. Koncert tamburaškog sastava Savski valovi održat će se 4. lipnja s početkom u 19 sati u dvorani Srednje škole Ban Josip Jelačić. 6. lipnja održat će se 4. likovna kolonija Akvarela na Skeli u organizaciji Udruge likovnih stvaralaca Zaprešić i Udruge likovnih umjetnika Samobor. Početak kolonije predviđen je za jutarnje sate, dok će se izložba nastalih radova otvoriti u 18 sati na Skeli med Save. Završna priredba tečaja ritmike i baleta održat će se 2. lipnja u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 17 sati i 30 minuta. Malonogometni turnir u povodu Dana oružanih snaga Republike Hrvatske odigrat će se 5. lipnja u 9 sati na igralištu osnovne škole Antuna Augustinčića.
11. lipnja u 19 sati u galeriji Razvit otvorit će se godišnja izložba polaznika likovne radionice crtanja, slikanja i oblikovanja. Završna priredba i izložba radova polaznika škole stranih jezika Pučkog otvorenog učilišta održat će se 12. lipnja u Velikoj dvorani učilišta s početkom u 12 sati. 12. lipnja u 19 sati i 30 minuta održat će se revija đaka i studenata glazbe u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta. 11. susreti pjevačkih zborova i malih vokalnih sastava Zagrebačke županije nastupit će u Velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta 13. lipnja u 18 sati.